takvi? Nisam, evo ovako i danas sam se čuo u Vukovaru, detektirali su uređaj za kvalitetu zraka, određeno onečišćenje, okrenio je vjetar s južnog prema istoku, kako i je obično običaj, jer sve od Istre prema Zagrebu pa prema nama dolje na istoku obično ide. Veće onečišćenje je zabilježeno, ali već u padu. Jesu li institucije zakazale? Gledajte, ja nisam sklon, stvarno, mislim da trebamo čuvati, nisam sklon kritikama bilo koga, poglavito hrvatskog gospodarstva. Ali inspekcije moraju raditi, službe moraju raditi svoje. Je li bilo propusta u skladištenjima, u načinima? Ne vjerujem, nemam razloga to sumnjati, ne želim potpirivati, kažem, negativne vibracije prema i ovako posrnulom hrvatskom gospodarstvu, da pače trebamo ga podupirati, ali zakon se mora poštivati, sigurnost mora biti zajamčena. Nije dobro da čitam uput evo, koju su neki profesori dali i vjerujem s razlogom da ljudi ne jedu voće i povrće. Evo, sezona berbe u vinogradima je grožđa, hvala Bogu jesen, kruške, jabuke, sve dolazi. Nije dobro, teško je to, ali ajmo pratiti stručne službe, nek budu što manje pod utjecajem politike, nek stvarno budu stručne i neka nam daju upute kako da se ponašamo, jer sigurnost naših građana je na broju jedan. Nadam se da nema ovih manifestuka nekih, ali nek izađu inspekcije, nek utvrde. Hvala vam.